polugodišnji dan mojeg znanja instituta se počinjemo sa predstavljanjem izdanja naše podružnice u Slavonskom Brodu. Zapravo, pedijatrici po pitanju, dakle, istraživanja i u novije vrijeme i dakle, dobivanje nagrada, da su djelatnici podružnice zadnje dvije godine dobitnici državnih nagrada, čak u zadnje vrijeme i jednog projekta zaklade Umov. A iza toga stoji, dakle, iza svih tih krasnih nagrada stoje zapravo vrijedne istraživanja, dugotrajne istraživanja, a onda iza tih istraživanja dolaze i, dakle, publikacije. Naša podružnica ima uistinu jako i snažnu izdavačku djelatnost. I ako bi krenuli zapravo predstavljati sve što je u posljednje dvije godine napravljeno u podružnici, ne bi bilo dosta jedno tri godine, bilo bi puno više vremena, ali za ovu priliku je četiri izdanja, četiri nove izdanja koja zapravo u Zagrebu nisu bila ni napad predstavljena. Evo, vlastne prilike, neka od njih jesu bilo dobro, ako se ne vjeram. O njima će nam više govoriti djelatnici podružnice, dr. Stanko Andrić, dr. Maja Karbić i doktor, novi doktor, Josip Par. Neću prijateljiti dva vremena usmati jer treba četiri knjige lijepo predstaviti, koji su četiri vrijedne knjige, pa bih se pustio vam reći. Hvala, dobar dan. Ovo što je kako reći, ne znam tu knjigu.
Mamićevu, koji je bio 1959. I ovako kažem, ja nemam tu bog nešto konkretno reći, jer nije moje područje bavljenja, osim što, ne znam, možda se se nekad bavio nekim biografijama puno ranijih Đakovačkih biskupa, Srednjovjekovnih i tako. Mislim da je konkretno taj Lačanović izniman, ne samo po družini, uspravljanja, neće 90-ta godina, još uđa njega je bio što osmaj biskup, ali zapravo više po tom koliko je temeljito različitim povijesnim razlogima, različitim političkim sustavima. Dakle, ti potpuno različita politička sustava, s koja je on vodio tu biskupiju, Jugoslavija, pa onda Kraljevina, komunistička Jugoslavija, mislim da je po tome on je jedinstvena figura u povijesti te biskupije, jer nije jedan biskup, jer je to stavno takve političke i društvene mjene vodio i bio na čemu te biskupije. Dakle, sljedeći biskup bi trebala slijediti Graža iz vremena biskupa Borelajna, u njenom slučaju
tek čeka znatnija obrada, znanstvena obrada. Evo, kažem, i do sada možemo spomenuti, mislim, pisalo se redovičnim zajednicima na ovom prostoru, pisalo benediktincima, isto u svojoj sintezi benediktinci u Hrvatskoj pisao Ivan Ostorić ili Franjo Emanuel Koško, pisao je Franjevcima na ovom prostoru, ali on je opet se bavio više kasnim razvojima, nesretnim vjekovnim razvojima. Tako da zapravo sve dosadašnje obrade su bile relativno male, često se od tim pojedinim samostalima odgovorilo samo u skutu skoku nekih većih tema i zapravo to neko je ozbiljni izuzetak što se tiče povjesničarske strane struke, radi se zapravo uglavnom čak u novije vrijeme samo radovima autora ovih dviju monografija, znači Stankovim radovima, kao radovima koji su bili posvećeni baš pojedinima od tih samostalne i ranije. Ovdje bih htjela reći da zapravo u ovim knjigama Stanković slijedi one metodološke obrasce koje je primjenjivao u tim svojim radovima. I pri tome on zapravo ukazuje ono dobro i poznavanje i literature, dobro poznavanje i vrela. I zapravo jedna od karakteristika njegovog rada je i detaljna i pažljiva analiza vrela kojima raspolaže sa pojedinim samostalima. Znači, ja sam to koristio i objavljena i neobjavljena vrela iz, ne znam, arhiva HAZU, iz Vatikanskog arhiva, Hrvatskog državnog arhiva, Mađarskog nacionalnog arhiva i tako, i tako dalje. Ovdje, sad o načinu rada, mislim, žela bi reći da ovdje zapravo ovdje u prvom redu je želio utvrditi temeljnu faktografiju koja se može pronaći u izvorima. Znači, što su ljudi govorili, što su činili, što, tko, kada, zašto. Znači, pokušao odgovoriti na ova neka osnovna pitanja koja, kada se bavimo nekom temom, treba utvrditi. Jer on počeo njemu polaze u postavke, zapravo treba prvo postaviti prvo solidnu osnovicu, utvrditi činjenice koliko je to moguće, a onda zapravo kasnije trebaju tek uslijediti istraživanja koje će u većoj mjeri biti interpretativna ili komparativna, sintetska. Znači, ovo na neki način predstavlja i prvi korak u istraživanju povijesti redovništva na prostorima Slavonije. Onda još htjela istaknuti su da zapravo, kako sam prije književnik, zapravo ova djela su pisana lijepim stilom. Ugodno čitati, izlaganje je logično, a načine na koji se priča može biti zanimljiv i široj publici, ne samo uskoj stručnoj publici. Također bih istaknula da i u jednoj i drugoj knjizi imamo priloge koji obogačuju knjigu. Naprimjer, imamo imenike opata, imamo kronološni pregled izravnih vijesti o jednoj, drugoj ili trećoj opati. Donosi se isto popis korištenih vrela i literature koji također mogu biti korisni čitatelji. A u obje knjige imamo zapravo i bogati slikovni materijal. Donose se karte, donose se fotografije, lokaliteta, struktura, natpisa. Znači, pruža nam jedan taj vizualnu informaciju, vizualni doživljaj. Ovdje bi još htjela naglasiti u obadve knjige, da znači osim što saznajemo o povijesti samih tih lokaliteta, obrađuju se i teme koje nam onda omogućuju da dobijemo uvid u širu društvenu situaciju na tom području. Tako na primjer se govori u slučaju Rudine, saznajemo dosta i o plemičkim obiteljima koje su bile na tom području, o njihovim odnosima sa benediktinskim samostanom. Dobijemo zapravo jednu sliku, složenu sliku cijelokupnog života na tom području, to je stvar jednog njegovog dijela. Tako isto i u ovim knjizi koja se bavi samostanom Svete Margarete u Grabovu i Bijeloj. Znači, osim tog što se knjiga bavi samom povijesti tih samostana i njihovim međusobnim odnosom, isto, na primjer, ona se bavi i pitanjem uprave različitih
viših distanci pod kojima se samostan nalaze, primjer, govori o upravi zagrebačkog biskupa Ivana Alvajna, tako dobio još informacije vezane uz ličnost ovog istaknutog zagrebačkog biskupa. Ili govori o razdoblju kad se nalazimo pod upravom Jajačkih banova, što nam opet baca svjetlosti na djelatnost Jajačkih banova, a onda time i organizaciju okrajene protiv Osmanlije. Također bi još htjela istaknuti na kraju da u obje knjige autor jako osnovno obrađuje razdoblje srednjeg vijeka, posvećujući pažnju time tome što se desilo sa tim samostanima nakon osmanlijskih osvajanja, tako da onda imamo na neki način i tu povijest, nakon ove povijesti koja je centralna tema knjige i kojom se autor osnovno bavi. Evo, mislim da je bilo toliko, samo nekoliko riječi da dam neku sliku o tome na koji način su pisane knjige i prikazane povijesti samostanima. Da, evo samo još kratko vezano za to mogu dopuniti to da ovo, kao što je Maja naglasila, ovo su primjeri samostana koji su nestali, koji su odavno ugašene crkvene ustanove, odnosno katoličke ustanove, ali iznimno se kod toga što ova mislim da je na bijelu kod Daruvara, se u zadnje vrijeme, odnosno bila već nešto duže, a bila zaista baš zadnjih godina, arheološki istražuju i dakle u tom smislu pojavne nekih spoznaja arheoloških o materijalnom izgledu tih samostana iz godine u godinu raste i usložnjava se. Tako da ja sam, nisam naravno tkiv izostavio taj dio, ali nisam arheolog, nego sam samo kao zainteresirani čitatelj arheoloških radova, koji sam ja razumio značenje svih tih nalaza. Pokušao to rezervirati, ali kažem, evo, već nakon godinu dana taj razine spoznaja se starijeva jer se stalno pojavljuju neki novi nalozi i se relativno intenzivno radi na tim lokalitetima. Dakle, moj fokus su ipak pisani izvori, odnosno povijesna perspektiva. Naravno, tu se ne može reći da se stavila neka točka na to, ali evo, pokušao sam doći do manjiši svih pisanih izvora za koje se zna iz literatura i još ti pa imamo neki novi, recimo, do sad ne korište. Dobro, evo, to je što se tiče. Ja, sam bio da te poliče, da je ovaj, to sam propustila da sad za kolonu spomenuti, ali su, ono, nisi se koristi ovdje neki nalazi povjesničara umjetnosti, onda isto tako i filološki tretiranje i pojavnih problema. Tako da, na dosta široki način se zapače, iako ja sam osnovno se radi o povijesnom dijelu. I sada još ostaje treća najubilija knjiga koju predstavljamo, dakle to je Duna u hrvatskoj povijesti i kulturi, zbornik znanstvenog skupa održanog u Slavonskom Brodu i u Vukovaru, gdje je
ključne zemljopisne i prirodne činjenice kao što su rijeke i recimo šume i tako, da se ovaj, onda, da tu stavno povijeće isto, isto ime šta, što reći, ovaj, reći najvećim rijekama, Savi, Savka i Dunavu, ovaj, to, to su znači prirodne činjenice koje su omogućile uopće postojanje nekakve zasebe pokrajine Slavonije i Srijema kroz, kroz svaka stoljeća i oni su uvijek igrali i povijesne, povijesne uloge, kako se ono što kaže, i razdjelnica i povijesnica, ali razne druge stvari u životu društava na, uz obaviti rijeka. Dakle, što se tiče Dunava, Zratskog smo Save, kad smo imali smo po Savi, tamo smo napravili skup i na kraju i poslije toga zbornik koji znači je načelno obuhvatio cijelu rijeku Savu, napravili smo, naravno smo željeli imati još i više, ali ono što smo na kraju uspjeli izabrati iz Slovenije i Srbije i tako dalje, i Bosne i Hercegovine, naravno najviše iz Hrvatske. E sad u slučaju Dunava smo ipak postupili drugačije, dakle učili da bi to bilo ne samo preambiciozno, nego da nema dovoljno razloga opravdanja da mi sad pokušamo organizirati nekakav međunarodni skup o Dunavu ili naravno takve stvari već ima jako puno po svim podunavskim zemljama i tako dalje, nego da se pa fokusiramo na taj Hrvatski koji se čeka Dunava i da tu nešto pokušamo kao povjesničari, a i znanstvenici ovih drugih srodnih struka reći o tome u čemu je sve važnost Dunava za hrvatsku povijest od srednjeg vijeka na ovamo, odnosno na povijest hrvatskih prostora od prapovijesti do naših dana. Pa evo, kolega Josip Park je bio tajnik toga skupa i dobrednih zbornika, evo je više konkretnije nešto o tome reći. Ovo je zapravo naše treće druženje sa Dunavom Hrvatskoj povijesti i kulturi. Prvi put smo održali jednu promociju u Slavonskom Brodu u knjižnici, onda na Geofestu i sad ovdje djelomično u istom sastavu, koje će se možda neki način biti kao da će se činiti nego jest ponavljanje onome što je bilo rečeno, ali čisto da uputimo zainteresirani na to što mogu naći, što mogu naći u našem zbogu. Dakle, kao što je Stanko već rekao, zbog su se održao u listom padu 18. godine, jednom u Slavonskom Brodu, jednom u Gradskom muzeju u Vukovaru. Od 30 izlagača koji su mapom iz Hrvatske, dojeli smo i koji izlagača iz Srbije, prikupili smo u ovim okolnostima, u kojima se prikupila 2000
ja sam pak obradio sam epigrafski spomenik s područja Banovine, Ujedinjene Banovine, dakle do Donje Gornje, na kojima se spominje riječ Dunav u različitim svojim inačicama i sa različitim svojim značenjima, ili kao ime rijeke, ili kao ime bogatstva koje je povezano s tom rijekom, ili kao antropomim lokalnih žitelja Banovine, bilo da su Kelti, kritizirani Banovci ili to se jedni Italici. Potom se vjerojatno kolegica Ivana Kurković, župan iz Zagorskog Posavlja, ona je uradila lomak polovne pločice iz naselja Šušnjevsku u općini Dugoglje. Taj je zapravo lomak dospio nedavno u tamošnji muzej i pripisuju ga, oni koji su ga vidjeli u Dugoglju, takozvanom putu Podunavskog pojemnika. Kolegica je napravila ikonografsku raščlambu i ustanovila da se radi o prikazu Boga Sola na Kvadrini, jednogradskog božanstva i dva konjanika. Osim toga, učinjena je napravila tipologiju i pronašla analogije u obližnim provincijama. Potom se dira kolege Igora Ukonića iz Muzeja Slavonije, on je dosta informativno pisao o utvrđenjima, ili su utvrđenjima na Limesu, u svijetu nedavnih arheoloških iskopavanja i organiziranja terena na Tomašem Ocječku. On je zapravo sa dosta jakim argumentima povrhu neka ranije ostavljena mišljenja i po prirodi utvrđena planina. Potom se bacamo kratko na kasni srednji vijek početak novog vijeka, počinjemo sa objektivnim arheološkim temeljima ustanovljenih gradova Mladena Radića i Arheološkog muzeja u Osijeku, koji je pisao o rodnom transportu Dunavu u srednjovjekovni i novovjekovni Osijek. On se pogotovo usredotočio na uporabnu keramiku koja je kolala pogotovo s lokaliteta Radnica grada i zastupljena na širem prostoru. Zaključio je da dosta tih nalaza zapravo izmišljene ovom preciznom kronološkom određenju i prema tome predložio je stanovitog filmu dataciju na koje može biti nalazi. Kolega Stanko Andrić je u svom radu ponudio pregled najranijih metuta tih naselja koje su bili smješteni na Dunavskom Ocječku od Budima do Beograda. One se datiraju u početak epohe Osmanske uprave i potiču duhovnika koji tematiziraju prostor srednjeg Podunavlja. Tu je priloženo i dosta bogata reprodukcija slikovnog materijala. Kolega Anđelko Vlašić sa Filozofskog fakulteta u Osijeku prikazuje osobitosti riječi plovine plovidbe Dunavom, Baranji, Slavoniji i Srijemu pod Osmanijama, tako što je radio izabran materijal iz Osmanske i Zapadne povjednice. Pogotovo se usredotočio na regresne sultanove zapovjedi koje je visoka porta učivala mjestnim upraviteljima. Sedirat kolege Darka Viteka sa Fakulteta Hrvatskih studija koji je priložio rad o Dunavu djelovanju Dunava na urbanom razvojnom područja u narodnom vijekovnom razdoblju, te rad Vladana Gregorića i Dejana Mitrovice s Filozofskog u Novom Sadu koji su ponudili mikrohistorijsku analizu prijelaza s Kelom preko Dunava od Šarenga na prvoj polovici 18. stoljeća, tako što su iznijeli niz dokumenata koji potvrđuju postanje za prijelaza s Kelom preko 19. stoljeća. Profesorica Božić Bogović iz Rijeke bavila se serijalnim izvorima za demografsku povijest Baranje u 18. stoljeću, crpeći podatke iz matičnih knjiga, popisa stanovništva i kanonskih vizitacija. U njezinom radu se pokazalo da mjeseci stanovništva prednjače kakvoćom učinom podataka, osobito kad su posredi učinci Dunava na ribolovu, na trgovinu, na promet i vodu s poplavom, nego je prično okolicu tog razmatranog razloga. Kolega Vrbanos iz naše kuće ilustrirao je ulogu Dunava u životu slavnih i srijemskih plasteninstava u 18. stoljeću, pažnju osobito posvetio jezima i druge publici tog stoljeća, kad je zapravo pojačao riječi u prometu trgovina koju
Evo, hvala predsjedavajućima, hvala svima, hvala što ste došli, a sad ovim krasnim imamo koje su čuli nešto, ako neko ima još nekih dodatnih pitanja i interesa, moći će biti predsjedače. Dole smo prijedili dvorište naše jednu malu zakonsku okretu, pa evo pozivam vas sve da se spustimo dole i oni koji imate želje bolje snage i vremena, da onda se nadežu do sljedećeg predstavljanja koje je u 5 sati. Hvala.